Dragi slušatelji Radio Marije, hvalim si Marija i dobrodošli u još jednu emisiju S Kristom nosite križ. A danas ćemo gostiti gospođu Paulu Tomić. Gospođa Tomić je majka djeteta koji ima autizam i ona će nam danas posvjedočiti svoju vjeru i svoje nošenje križa. A gospođo Tomić, hvala vam što ste pristali biti našom današnjom gošćom i dobrodošli na valove Radio Marije. E, hvala tebi Ivice na pozivu, evo stvarno mi je drago da si me se sjetio, pa valjda i evo Bog misli da mogu nešto pametno reći, valjda ću reći, evo, uz Božju pomoć. Tako je, tako. Evo kao što smo rekli, u najavi vaš sin ima autizam. Evo da nam malo kažete o sinu koliko ima godina, kako mu je dan ispunjen, pohađa li nekom za školu ili neku ustanovu? Pa dakle, ja imam inače troje djece, najstariju kćer, 18 godina, eto Filip je sad će 24.11.17 i onda još mlađu kćer od 15 godina. Filip je dakle dijete iz autističnog spektra. On sada ide u tu nekakvu evo, srednju školu koju su organizirali u Širokom Brijegu za djecu sa poteškoćama. To je kao za smjer za pomoćnog trgovca. On traje 2 godine, ima svoju učiteljicu Anu Medić i oni i Marta. Njih dvoje su evo 17-godišnjaci s autizmom, idu u taj razred, imaju i asistenticu Ivu. I eto svaki dan, zapravo ponedjeljkom, srijedom i petkom je ta škola od 11.10 pa do negdje 13.45, tako nešto. Eto imaju tu neku svoju školu. Da, tako da evo to je u šta je uključen kao u obrazovanje, a onda ove utorak i četvrtak popunjavamo da ide u centar Marija Naša Nada ovdje, također u Širokom Brijegu. Da. Evo koliko je vaš sin samostalan? Pa evo, Bogu hvala, Filip je taj takozvani Aspergerov sindrom, to je kao visokofunkcionalni autizam, tako da on govori, mislim, govori kraće, ne složene, nego jednostavne rečenice, ali evo može se barem izraziti svoje potrebe, šta želi, šta je vidio ili nešto evo podijeliti, onako kratko. Samostalno jede, samostalno obavlja evo sve higijenske stvari, ali je recimo ne znam, mislim, potrebna mu je pomoć u oblačenju, naravno u spremanju hrane, u svim nekakvim funkcijama. Mislim da trenutno sam ne bi mogao funkcionirati bez pomoći neke druge osobe koja ga usmjerava, koja ga vodi, jer također oni osobe sa autizmom, oni su nekako u tom jednom svom svijetu i nisu baš puno zainteresirani za druge ljudi, za ono što se događa oko njih. Posebno zainteresirani su jako za ono što ih interesira, tako da će on odmah, on prepoznaje kad su, zna već na pamet u glavi kad su njegovi crtići ili kad, ne znam, kad prolazi smetlarski kamion ili neke te stvari na koje je fiksiran, to zna ko Urica, ima tu neku ono baš šesto čulo. Ali za druge stvari koje ga interesiraju apsolutno nema interesa. Tako da je to recimo meni isto specifično, jer mi smo, on je također ide na ponedjeljkom i srijedom, ima ova sportska aktivnost koju provodi udruga za osobe sa invaliditetom Zapadno-Hercegovačke županije i gospođa Zora Mikulić koja je organizirala te neke sekcije, pa eto ta sportska sekcija također ponedjeljkom i srijedom. I sad evo mi njega stvarno natjeravamo tamo ići, jer ti točno vidiš kako recimo ove druge osobe koje imaju nekakve druge invaliditete ili Downov sindrom ili cerebralnu paralizu ili tako, ali recimo oni uživaju u tome, uživaju u druženju, uživaju u toj igri, dok oni evo osobe sa autizmom, njima je to sve i prebuka i pretlaka i ono baš evo, morao bi stalno biti pokraj njega, malo njega držati za ruku da ga ono vodiš na liniju, da radi ovo, da radi ono. Tako da je to sa djecom sa autizmom je baš nekako specifično. Evo također smo bili ovdje u Međugorju, smo imali ovu udrugu Vjera i svjetlo
zajednicu, zapravo Vjera i Svjetlo, to je zajedno, nalazili smo se jedan put mjesečno baš da bi djeca sa intelektualnim teškoćama ili invaliditetom imala i svoju jednu duhovnu dimenziju, tako da smo imali svetu misu prilagođenu djeci sa teškoćama, onako pjesme sa pokretima i misa sa simbolima i tako. Pa je to isto, ti, na primjer, ja sam bila voditelj toga i sad isto najviše radi Filipa, a na kraju ti dođeš tamo, oni sva druga djeca uživaju i vesele se i pjevaju i radimo te neke radionice, a njega moraš, on izađe vani na igralište, njega moraš ono utjerivati da dođe unutra, jednostavno njemu je i to puno ljudi i sve to mu je previše, tako da je ono teško se evo uklapa u to zajedništvo. Tako da doista djeca sa autizmom su baš nekako posebne i njima treba baš nekakav poseban pristup. Da, koliko je bilo teško prihvatiti tu dijagnozu vašega sina autizam? Jeste imali potporu obitelji? Da, evo gledaj, sad baš ono kako si rekao da ćeš me nazvati, pa sam se ono prisjećala šta da ti kažem. Pa evo, meni se čini sad kad gledam ovako unatrag da je mene nekako Bog pripremao za to. Jer ja sam završila teologiju za laike na Katoličkom bogoslovnom fakultetu u Zagrebu i za svoj diplomski ispit razmišljala sam nešto o pojmu osobe, jer kako radim u Majčinom selu i kako ono, govorim s hodočasnicima, nekako sam dopravo kroz svoje vlastito sazrijevanje sam zapravo shvatila da je naš Bog osoba i da je naš odnos sa Bogom osobni odnos. Dakle, vrlo je važno koliko smo mi zreli kao osobe, odnosno i koliko je sve to nekako posloženo u nama, ta jedna cjelovitost, odnosno ta jedna sposobnost evo, da primimo ljubav i da damo ljubav. Nekako baš me to evo, ne zanimalo i onda mi je mentorica predložila zašto ne bi uzela temu pojam osobe u radu i dijelu Jeana Vaniera. I tako da sam počela istraživati Jeana Vaniera, on je zapravo osoba koja je osnovala zajednicu ARKA, to je zajednica za osobe sa intelektualnim poteškoćama. I onda eto, malo poslije je nastala i ta zajednica Vjera i Svjetlo, dakle potpuno sve posvećeno baš djeci s teškoćama. I tu mislim Jean Vanier, je, za njega sam već i prije čula jer sam čitala njegovu knjigu Zajednica i rast, u kojem on također objašnjava dinamiku zajednice, dinamiku vođe, vodstva i svega toga, ali ovaj njegova posebna knjiga, baš pojam osobe, osoba u radu dijelu Jeana Vaniera, on baš me oduševilo, njegov pristup, evo, njegov zapravo na kraju zaključak, da zapravo osobe sa invaliditetom i s poteškoćama zapravo imaju posebnu misiju u ovome svijetu, one zapravo služe, one su zapravo dar nama i da mi zapravo preko služenja njima postajemo bolje osobe. One zapravo sa svojom čistoćom, sa svojom jednostavnošću, sa svojim dodirima, svojom čistoćom nekako tijela, nježnošću, jednostavnošću, zapravo vraćaju nas komplicirane, zdrave, racionalne, pune nekih nezadovoljstava na ono najbitnije u životu, a to je evo nekad na kraju osmijeh, evo, dodir, zahvalnost, radost, evo, uživanje u malim stvarima. Tako da evo, to nekako kroz rad na njemu, da tako kažem, onda sam napisala sam onda i tu knjigu Put srca, ja sama, evo gdje sam u biti malo zaokružila taj svoj diplomski rad, ali evo tu mi se već otvorio taj jedan drugačiji pogled na invaliditet i na poteškoću, na bolest. Mislim, evo, zapravo onda i kroz vjeru, naravno da nekako obraćanje te poziva na taj jedan pogled u kojem nije biti savršen, nego bit je biti prepoznati koliko si malen i u svojoj nesavršenosti zapravo otvoriti se da Bog u tebi bude savršen. Tako da evo nekako sve to me već vodilo tome nekako prepoznavanju da zapravo naše krhotine i naše malenosti i naše rane su zapravo bogatstvo ako u to pustimo Boga, jer Bog zapravo i traži malene, traži nas koji smo ništa da bi on mogao da bude proslavljen u nam. Eto, tako da onda kad nam se evo dogodio Filip, nekako on je bile su poteškoće pri porodu, a bio je vrlo mir, ali to je sve bilo kao normalno, bio je mirna beba i onda smo sa nekih evo, godinu i bio čak ono normalno se prohodao i sve to, ali smo primijetili sa nekih godinu i pol da nekako kao da ti ga zoveš, on je kao čuje, recimo kad bi on
čuo da počinje njegov crtić ili nešto, neka reklama, on je trčao iz druge sobe to slušati ili gledati. Ali kad bi ga ti zvao Filipe, Filipe, ili kad bi nešto tražio od njega, apsolutno nije reagirao. Tako da smo mi evo otprilike sa 2-2,5 godine već kao krenuli u, prvo u logopeda. I Bogu hvala da smo imali jednu dobru logopedicu koja je odmah rekla, Paula, meni se čini da je tu više od govorno-komunikacijskih poteškoća, pa smo onda odmah psihologa i onda su nas slali za Split i onda u Splitu su rekli da je epilepsija prvo, na što mi nismo se ono nekako povjerovali u to, pa smo onda išli za Zagreb na magnetnu i onda nam je tamo doktorica Dela Marina zapravo rekla da je to autistični spektar. I onda smo odmah nastavili također u Zagrebu po ABA terapiji i što više, dakle ove te, i logoped, defektolog, radni terapeut, evo i ta ABA terapija, tako da je da ga nekako što više dobijemo, dakle, što više razvijemo, da, što više razvijemo njegovih evo sinapsi, njegovih ovih potencijala, svih tih evo pokidanih nekakvih živaca ili ti centara u mozgu. Tako da evo, tako je to nekako onda polako krenulo. Ali evo, kažem opet to onda nekako, evo, i muž je nekako to, mislim, prihvatio, iako mi to nekako guramo, evo, i sve to nekako ide. Iako normalno bude ti trenutak, evo, ne znam, kad vidiš, evo, nečiji sin se ženi, da. I onda, ne znam, samo pomisliš, pa moj se, evo, nikada neće, vidiš, ne znam, drugi, evo, našao je posao ili nešto, opet, moj to nikada neće. Eto tamo, ne znam, druga djeca igraju nogomet sa svojim tatom ili nešto tako, da, eto, ti s Filipom nikad nećeš. Tako da ima trenutaka naravno kad je teško i kad i moj muž zaplače. A onda je pet ima drugih trenutaka u kojima prepoznaš, ne znam, evo te ta, neke trenutke kao blagoslov, jer opet da nema njega ne bismo nikad upoznali neke divne ljude, evo, na neke divne izlete ne bi išli sa osobama s teškoćama, evo ne bi vjerojatno, zahvaljujući Filipu, evo kaže, nastala i ta knjiga Moja put srca, evo nastala i ta emisija Put srca na radio postaje Mir Međugorje i hodočašće, evo međunarodno hodočašće za osobe s invaliditetom u kojem sudjelujem u Međugorje, ove godine je bilo već 9. Isto mislim ne bi bilo bez Filipa, tako da evo opet vidim, uvijek nekako vidim iz dana u dan u nekim malim situacijama kako nas Bog zapravo preko Filipa vodi. Mislim, da, i kako je Bog Filipu, s nama. Da. Šta kažeš? I kako je Bog s nama u svakom trenutku. Je kako je Bog s nama, ali kažem baš kako preko Filipa onda vodi nekako cijelu obitelj na neke staze i neke putove koje, na koje nikad ne bi otišli da nema evo te bolesti, na primjer. Da. Evo, rekli ste da radite u majčinom selu, što tamo konkretno radite? A radimo, to je takozvani prijemni ured koji služi evo, za prihvat kada dođu u grupe hodočasnika, onda evo, moj zadatak je primiti evo, hodočasnike ili osobe koje dođu u posjetu i eto, malo im rastumačiti šta je to majčino selo, djelovanje i tako. Da. Evo, možete vam možda malo posvjedočiti evo, vašu vjeru u gospodina našega spasitelja Isusa Krista, je li bilo tu neka posebna neka prekretnica, ali je to, ili ste uvijek bili u vjeri i u molitvi? Pa evo, ja mislim da je meni nekako Bog polako zvao. Rođena sam u katoličkoj obitelji, jel, normalno išli smo na sve sakramente i u crkvu i ono, nedjeljom, baš onako evo tradicionalno. I sjećam se da mi je ta eto, misa nedjeljom bila ono odlazak na misu, pa onda odlazak u kafić i to je ono bilo više taj kafić nego misa. Da, da. Sve do, evo neka, u srednjoj školi sam baš imala jednu krizu, baš jedne, i krizu identiteta i jedan, evo, baš osjećaj nekako samoće i ono puno pitanja o čemu ovaj moj život, evo, koji je smisao, ja? I tako. I onda me prijateljica iz razreda pozvala na pokojni profesor Tomislav Ivančić je imao duhovnu obnovu u Osijeku. One njegove seminare. I dakle, to je bilo u trećem razredu moje srednje škole. To je bila 87. godina. To mi se sad čini kao davna prošlost. Uglavnom, na tom evo, seminaru se meni, ono što se događa, poslije sam slušala i svjedočanstva drugih osoba, to je očigledno nekakva ta karizma pokojnog profesora Ivančića, da ti se jednostavno, kao da ti se otvori neka druga dimenzija. Ja bih rekla to neko možda duhovno treće oko, gdje jednostavno spoznaš evo da je Bog živ, da je Bog nešto, nije ta nedjeljna misa neka samo onako od nedjelje do nedjelje ili neko moranje,
nego da je Bog stvarno nešto živo, barem ja sam se tako osjetila, baš ono da nisam sama, da sam ja u nekome i da je taj neko u meni i da je taj neko skroz oko mene, da je to neko, evo, osoba, nekom kome ja mogu pričati, neko ko mene čuje, ko mene odgovara. I to je, eto, bilo ta neka prva prekretnica, ne znam, mogla bi reći. I od tada sam stvarno postala baš ono neki bogotražitelj, jer otkrila sam zapravo koliko mi je duša silno, silno žedna ljubavi, jer se bila radi eto, različitih rana u djetinjstvu, se naša psiha i naše emocije imaju i te obrambene mehanizme, jel, kad da, si naravno, povrijeđen, naravno, da te zapravo da te ne bi povrijedili, onda se zatvoriš. Ali ta zatvorenost ne dopušta normalno ružnim stvarima da uđu u tebe, ali ne dopušta ni lijepim stvarima da uđu, niti da izađu. Jednostavno tako napravimo zapravo neki zid oko sebe. E, tako da sam živjela u tom velikom debelom zidu oko moga srca, tako da kad je to Bog polako počeo tako lupkati, obarati taj zid, bilo je ogromni, evo, strahovi i ogromna praznina. I kažem, nakon toga sam ja postala baš ono tražitelj za ljubavlju. Oto, upisala sam onda 88. godine fakultet u Zagrebu, komparativna književnost i povijest umjetnosti. I nekako, evo, odmah sad razmišljam, ne znam kako i zašto, jer, ali sam nekako krenula na Kaptol kod Franjevaca, i nekako baš Kaptol je bio. Možda, biti možda radi fra Zvijezdana Linića koji je tada bio tamo. Da. I tu sam se baš aktivno bila uključila isto i u njegove seminare i duhovne obnove i evo različite. Nekako baš sam ono išla od obnove do obnove, od susreta do susreta, tražeći neprestano evo iskustvo živoga Boga, žive ljubavi. I evo onda su me nekako zakačile ove godine rat, tamo na četvrtoj godini fakulteta je se dogodio rat domovinski. I tu, eto, sad isto kad gledam, nekako je to tada sve izgledalo spontano, ali sad kad gledam, da mislim da ipak nas je puno nas je ipak taj rat odredio nekako i neke možda smjerove u životu kojima smo krenuli je potpuno izokrenio. Tako evo i moj život, jer tada se meni nekako to sve čemu sam ja sam živjela u knjigama, u umjetnosti. Imali ste svoj neki film, životni put. Da. I onda ti se odjednom dogodi ova stvarnost da ti je tramvaj pun izbjeglica, ljudi koji su ostali bez ičega, da je nekako čemu vrijedi ta umjetnost i ta, ono, na kraju dođeš da ti je, ono, da je to sve uzaludno, jer pokraj sebe imaš ljude u potrebi, jeli, koji su sve izgubili i nekako sve cijela egzistencija propituješ. I tada sam se htjela uključiti u te nekakve karitase i te nekakve pomoći, ali sam se i tu nekako razočarala jer sam vidjela da zapravo i opet tu nekako na dijelu ljudska sebičnost i egoizam i politika, i opet oni koji imaju su i dalje došli i dalje grabe sebi, a oni koji nemaju i dalje nemaju jer ne znaju kako doći do pomoći. I nekako, i to kroz taj hod u vjeri, mi se nekako posvijestilo da zapravo najveća pomoć čovjeku je moliti Boga, zapravo promijeniti čovjekovo srce. Jer dok se srce ne promijeni, uzaludno je da njemu dam brašno ili šećer i ne znam, rižu, tjesteninu, ako će on dalje biti sebičan i halapljiv i mislit samo na sebe i egoističan, razumiješ? I tome nema kraja. Egoizam. Da, i tome nema kraja. Zapravo najveća pomoć koju možeš pružiti čovjeku je zapravo da nekako pomogneš da Bog promijeni njegovo srce. Eto, tako sam onda nekako se odlučila više da na jedan molitveni hod, jedan molitveni put. I evo, to je nekako me onda polako dovelo i do Međugorja, evo i do ovog radnog mjesta u majčinom selu. I evo, ne znam sad što da ti kažem. I sad mislim dalje, evo, nastavljamo do braka. Možda da nam kažete, evo, šta, što se tiče vjere, naravno, mislim, ništa ne može zanamijeniti. Ali evo, što vas još dotiče, možda klanjanje, krunica, Biblija, možda neka devetnica, molitva svecu? Pa vidi, nekako, evo, kroz, već imam, kako bi rekla, dugo duhovnog tog hoda iza mene i nekako zahvaljujući nekakoj dubokoj molitvi, jer provjela sam skoro evo 10 godina u jednom, evo, i samostanu. Tako da sam nekako, mislim da je Bog je puno toga u meni otkrio i te nekakve dinamike i rane, zašto su se dogodile, to, svega toga sam postala svjesna.
Ali sam evo najviše postala svjesna da zapravo Bogu te naše rane i te naše slabosti nisu problem i da se evo što sam rekla prije baš u tim krhotinama, baš u tim slabostima da se Bog proslavlja. Stvarno razumijem ono kad Sveti Pavao kaže da smo mi te glinene posude i dok sam ja cijeli život pokušavala svojim snagama tu posudu ispuniti i biti ja, uvijek ja na vrhu. Zapravo sada sam shvatila da je pravi duhovni hod u pražnjenju te duhovne posude od svoga ja, jel da, koliko je više je ta duhovna posuda praznija mene, toliko više Bog i Duh Sveti mogu prebivati u meni. Tako da je nekako evo sad je moj odnos prema Bogom baš jedan onako odnos ja i on, ovako u svakodnevnom životu, evo dok danas evo isto ne znam dok ujutro sam popila, ne znam, pijem kavu sa šalicom i izađem vani na terasu i samo onako u srcu mu se klanjam u toj ljepoti, miriše lipa, lavandin, onaj ljubičasti je okolo, boje neba, zrake sunca, ne znam, tako duša mi dira Boga oko mene u puno trenutaka u danu. I onda mislim, baš mu se ono evo klanjam, onako evo dok sječe me meso, dok evo, peglam, no, samo osjetiš ono da je Bog tu. I to je molitva, Tako da naravno. to su mi najljepši nekako trenuci te spoznaje Božje sigurno, te Božje prisutnosti. I najviše se radujem kad osjetim onda kako me preplavljuje zahvalnost, jer uvijek sam nekako u životu bila nezahvalna, mislim, kažem, težeći za tim uvijek nečim većim, višim uspjehom, priznanjem, onda nekako nikad nisi zadovoljan jer uvijek ima više. Tako da sam presretna sad kad mogu onako, evo, eto, ne znam, vozeći se kući sa posla, pa gledaš isto to prekrasno nebo, pa oblake, pa zrake, pa planinu. Pa onda samo Da. kad, ne znam, u srcu osjetiš, pa Bože, hvala ti, pa hvala, evo, hvala ti na miru, hvala ti što još nema rata, mislim, još nema rata ovdje kod nas, hvala ti što imam auto, hvala ti što imam novaca za benzin da se vratim kući, hvala ti što me ništa ne boli, hvala ti što se imam gdje vratiti, hvala ti što živim među vinogradima i u šumi. Razumiš, ima ti, ono kad Razumijem. osjetiš da ti duša pjeva Razumijem, nekako od razumijem. zahvalnosti. I mislim da je jedna najveća molitava zahvalnosti. Da. Zahvaljivati gospodinu na Da, svemu. to mi se isto posvjestilo baš neki dan, je taj, biti taj mentalitet neba, jer zapravo nebo, vječnost se sastoji u zahvaljivanju i slavljenju. I svaki puta kad mi evo zabati zahvaljujemo Bogu i slavimo, mi smo zapravo u toj atmosferi neba, ne? Jer će nam vječnost uvijek biti zahvaljivanje i slavljenje. I to su onda se zapravo i naša duša i naša psiha i cijelo naše biće se diže na te više razine energije, više razine nepostojanja koje su Božje razine. Tu u tim razinama nema bolesti, mislim, u tim ne, nema je jedna harmonija, jedno, ne znam, skroz jedno više stanje. Evo, mislim da mi katolici smo premalo svjesni sve te jedne univerzalne povezanosti našega evo bića i duha i svega oko nas, kako nas Bog poziva baš na tu jednu puninu života, jedno zajedništvo. Evo cjelokupno sa svim stvorenjem nekako u njemu. Ja to evo i to ne znam, osjećam isto da je to nekako nemoguće bez svete mise. Recimo puno je mi je drugačije ako se odlučim da ću svaki dan ići na svetu misu, jer stvarno sveta misa je baš kao da točiš benzin svaki dan. Evo sad zamislite auto u kojem točiš benzin jedanput mjesečno ili evo jedanput tjedno ili bateriju ili mobitel na primjer, ne znam. Ako ga puniš samo jednom tjedno, pa onda on rikne za, ne znam, jedan ili dva dana i sad je onda beživotna ta baterija do sljedećeg. Ja A drugačije je ako ga ja puniš. isto sebe znam često usporediti sa baterijom od mobitela, brzo se prazni. Koji vam je mora Tako da bez svetac? svete mise je skroz, evo stvarno osjećam kad imam svetu misu svaki dan i kad imam razmatranje Božje riječi svaki dan, baš osjetiš kako te to, eto isto kažem, diže na te nekakve više duhovne sfere, nekako gdje onda jednostavno i neke negativne stvari se samo odbijaju od tebe, nisu ti više važne jer ti ideš skroz nekim drugim valovima. Za razliku evo kad nema mise ili kad nema čitanja Božje riječi, onda baš jednostavno padneš u tu neke valove svijeta, evo, gdje onda postaju bitne skroz neke nevažne stvari. I naravno vrlo mi je važna osobna molitva, eto ako Bog da trudim se barem tri krunice izmoliti dnevno,
I još najveći blagoslov koji imam, mislim da to vrlo malo ljudi ima, da na mom radnom mjestu imamo kapelicu sa presvetim, tako da evo kad god, ono, ako stignem, kad god stignem, trudim se, dakle onaj dan ja radim, jedan dan ne radim, onda dakle u mom radnom danu trudim se barem otići pred presveto i eto isto u klanjanju biti, tako da evo to ono nekako. I čini mi se, evo, ne bi mogla zamisliti evo svoj život bez nekako, evo, to je skoro evo stalne povezanosti s Bogom, jer kažem, čim ja malo pustim, automatski se događa jedan pad u blato, evo, rekla bih, a s druge strane, evo, čim uz sakramente, evo, uz molitvu, jednostavno izdižeš se iz toga blata i nekako baš ono letiš. Trebamo biti uvijek na izvoru milosti. Možete nam možda reći koji vam je svetac ako najbolji, kojim se molite najviše? Pa znaš šta, to nekako ne, sad baš kad si me to pitao, ne znam ti reći, nekako meni je ja sam nekako baš ono kristocentrič, ja najviše idem Isusu i sad u zadnje vrijeme nekako evo idem i Mariji, a onda ove druge svece, nekako ja dosta živim liturgiju dana, odnosno svetac dana ili ove nekakve, kad je priprema za nekog sveca, jer baš nekako jako osjećam milost za dan, znaš, kao nekako da nas Bog, svaki dan je poseban i svaki dan ima neku posebnu milost. I svaki dan, dobro, i kad je svaki svetac, isto je nekako posebna snaga toga sveca u tom danu, ne znam sad kad je bilo, baš sam imala, ne znam, snažne baš milosti, evo recimo za Uskrs, baš ono milosti uskrsnuća gdje sam baš, mi je Bog pokazao strah od smrti, a u istom trenutku šta znači vječnost, zapravo koliko, da zapravo nema smrti, jer taj vječni, ako mi hranimo taj tog vječnog čovjeka u nama svojim dobrim djelima i ljubavlju, taj, tog jednog duhovnog, to duhovno biće u nama, dakle naše tijelo jeste da će nestati, ali taj duhovni čovjek ostaje za vječnost. Tako da to mi je baš bilo recimo snažno uskrsnuće. Onda recimo sad srce Isusovo, onda tu opet osjetiš baš skroz evo neke druge milosti gdje Bog traži je baš ovo, ne znam, jedno čisto srce i jednu ljubav kao žrtvu. Ne znam, evo Sveti Ante kad je bio, ne znam, on je ono propovjednik Božje riječi, pa tu nekako evo to samo, ne znam, Sveti Ante mi je bio baš snažan jer kako sam išla na posao pa sam vidjela toliko, baš je puno hodočasnika hodalo na Humac i nekako i kako je i dan prije i taj dan i baš se osjećala jedna molitvena atmosfera, ono baš u zraku je bila molitva koja je valjda izmoljena od svih tih ljudi koji su molili, koji su pješačili, tako da je, eto, to je bila opet jedna posebna milost i baš jedna snaga Božje riječi onda u tom danu. Tako da ne čini mi se da to nekako, nisam čak puno nešto ne prakticiram devetnice i nekakve neke druge pobožnosti, čim nešto moram čitati ili nešto razumski sudjelovati, nekako to me odbija. Kažem, opet ja najviše nekako i svojim riječima evo, ili s krunicom nekako volim biti pred Bogom onako u miru, ja i on, bez nekako puno nekih racionalnosti, razumiješ? Da, jedan na jedan. Jedan na jedan, da. Da. Evo, rekli ste da ste isto vanjski suradnik radio Postaje mir Međugorje. Evo, možete vam nešto reći malo o toj emisiji? Mm-hmm. Pa evo, ta emisija je nastala, ja mislim sad već ima 4 godine, čini mi se, ako ne griješim. 4-5 možda. Isto zapravo zahvaljujući, evo kako sam se uključila u organiziranje ovih međunarodnih hodočašća za osobe sa invaliditetom. Pa sam nekako evo preko toga hodočašća u biti upoznala ove različite udruge evo i u Hrvatskoj i onda naravno zanimljive su govornike jeli, ljude koji se nekako evo djeluju i pomažu osobama sa invaliditetom, pa evo bili su dolazili i oni hodočasnici izvana, a onda evo i kako s Filipom evo i smo prošli kroz ove neke različite tretmane, pa smo upoznali evo različite terapeute ili evo isto ove udruge sa invaliditetom ovdje kod nas. Pa eto nekako glavna urednica Radio Postaje Mir Međugorje Sanja Pehar me je bila pozvala na razgovor i rekla je da već je više vremena razmišlja da na radiju, njihovom evo Radio Postaje Mir Međugorje nema jedna emisija koja bi bila posvećena osobama sa invaliditetom, pa evo da li bi ja nekako preuzela možda tu emisiju, evo da je osmislim. I to je zapravo jedna mala emisija koja ide srijedom ujutro u 10:15, programirana za 15 minuta trajanja.
što mi nekad predstavlja problem, jer nekad stvarno susretneš sudionike koji su toliko toga, sugovornike, da koji su toliko toga prošli u životu i toliko toga im se izdogađalo i križeva i patnji i borbi, da je nemoguće nekad jedan život svesti u 15 minuta ispričati jel, šta se sve dogodilo. Pa evo onda nekad oni ratujem malo sa urednicom oko produžetka, kad pretjeram u minutaži, ali nekako evo pravdam se s tim da stvarno je nekad korisno poslušati nečije životne priče, jer evo to što sam vidjela kroz ove godine u susretu evo s ljudima, da stvarno ne trebaju nam supermeni i batmeni, najveći ratnici i najveći heroji su stvarno po meni roditelji djece s teškoćama. Koliko su stvari evo prošli sa svojom djecom, koliko bitaka, koliko služenja, koliko ratova i sa društvom i sa nekad evo, i sa članovima obitelji. A opet na kraju, evo makar ne znam, moraju cijeli dan možda hraniti i brisati to svoje dijete koje evo, je mentalno, na primjer, skroz zaostalo, hrani se na cjevčicu, evo, treba pelene. I opet će, na primjer, na kraju te majke reći da nikad ne bi mijenjale svoj život za nešto drugo, da su toliko toga dobile preko tog djeteta, da su zahvalne Bogu na njemu. I evo, na kraju onda šta da ti kažeš, evo, šta da kažeš kad pomisliš da ovako nešto što ljudski gledano nemoguće i što je nepotrebno i što trebamo ukloniti, jer trebamo ukloniti sve ono što je žrtva, što je služenje, što smeta našem komoditetu i našem egoizmu. A s druge strane vidiš da baš to nešto što od tebe traži žrtvu, što traži umiranje, što traži služenje, što traži požrtvovnost, što traži da si potrebit pomoći, da na kraju baš to stvara od tebe boljeg čovjeka i bolju osobu i osobu otvorenu za Boga i za koja traži pomoć i treba vjeru, nadu, ljubav. Na kraju oblikujete u stvarnu jednog heroja koji preživljava toliko toga. Tako da evo to mi je svaki puta prekrasno evo, otkriti koliko toga čovjek može podnijeti. Stvarno koliko toga čovjek može podnijeti s Bogom, kakve bitke živi i kako stvarno je svaki čovjek toliko originalan. Ja mislim da pitaš, svaki čovjek ima neku svoju priču. Stvarno nevjerojatno koliko svaki čovjek ima neku svoju priču, neki svoj križ. Neko svoje svjedočanstvo. Naravno, oni koji su otkrili Boga i otkrili vjeru, te svoje križeve pretvaraju u pobjede i ti križevi ih obogaćuju, evo, poljepšuju, čine boljim ljudima. Evo, a trebamo moliti za one evo, koji u tim svojim križevima, evo, nažalost, nisu upoznali Boga, pa ih onda ta patnja evo, možda zatvara i ogorčuje i nekako čini samima. Ja isto imam običaj reći da je svaki čovjek priča za sebe. I vjerujem da su vaši ti gosti koji su bili u vašoj emisiji, da su i oni isto bili vama poticaj da ih vidite kroz život s križem. Je, svaki čovjek te s tom svojom pričom nekako ohrabri, da. Evo možda došli smo na kraju naše emisije, o koju poruku možete poslati našim slušateljima? Pa ja bih poručila evo našim slušateljima da koliko mogu probaju odvojiti vrijeme za svoj osobni odnos s Bogom i za molitvu, jer svaki čovjek je poput sportaša i duhovni život je evo, poput nekako sporta. Ukoliko ti ne vježbaš i ukoliko ne ulažeš nekako u svoj život, normalno da se neće vidjeti rezultati. Evo koliko samo ulažemo u tijelo, danas je stvarno ta kultura tijela prevelika, evo svi gledamo kalorije, što je zdravo, što nije zdravo, svi ide, evo sad je ljeto, svi će ići na možda umjetne nokte, lakiranje, depiliranje, celulitne tretmane, zračenje, pripreme. A kad bi, naprimjer, niko možda ne misli na dušu, da zapravo ovo naše tijelo nosi naša duša i naš duh. I ako nam je duh bolestan, uzaludna je sva ljepota ovoga tijela. Da, pa će nekad mi se čini što više ulažem u tijelo, što je ljepše tijelo, to je onda ispraznija duša, jer zapravo prava ljepota dolazi iz duše. I ako ti imaš lijepu dušu, ne treba ti onda, mislim, onda i tijelo će zračiti tu ljepotu duše. Tako da evo, mislim da mi katolici isto nekad premalo smo svjesni toga da trebamo njegovati naš duhovni život kao što njegujemo i tjelesni. Dakle, i naše tijelo
I naš duh treba kvarcanje. Dakle, evo, odi pred presveto, pa stani pred Isusa i reci: Isuse, sad me ti svojim zrakama ljubavi okvarcaj i izagri. Evo, treba nam depilacija duše, da odemo, evo, ne znam, na ispovijed, da maknemo sve te dlake i sve te grijehe koji strše, jel, iz naše duše. Treba nam, evo, zdrava hrana, što znači ne čitati temo neka žutila i neke negative i ove vijesti koje na kraju, mislim da 95% nisu istinite, nego služe da bi oblikovale neku našu kolektivnu svijest i učinile nas zapravo tupima i glupima i zapravo pesimistima, jer mislimo ništa se ne može promijeniti, to je sve tako već odlučeno. A zapravo svako od nas može puno toga promijeniti ako krene samo od sebe, evo, od ovih malih promjena u svom životu, pa će vidjeti kako se polako promjene događaju. Tako da, evo, nekako to bih poručila slušateljima, možda da se isključe više iz ovoga svijeta tijela i svijeta vijesti i društvenih mreža, a da probaju se više uključiti u ovaj svijet duha, jedne duhovne tijelo vježbe, nekako otkriti zakonitosti, kako će moj duh rasti, moje povjerenje u Boga, moja vjera, i onda će otkriti kako ih Duh Sveti vodi svaki dan, kako priča, kako objašnjava, kako nisu sami, kako ih povezuje sa drugim osobama koje su iste duhovne razine kao i oni, i kako Bog polako, doista, koliko je zlo s jedne strane jako, toliko s druge strane Bog doista počinje buditi i voditi svoju crkvu, svoje stado, svoj narod. I dokle god, evo, imamo ovako duša koje se brinu za druge, evo, misle na druge, mole za druge, su sposobne ljubiti, nekako ni crkva ni ovaj svijet neće propasti. Da. Evo, ja na koncu svake emisije zamolim gosta za jednu kratku molitvu, pa evo, također i vas bih se zamolio. Dobri Bože, ti si stvoritelj i spasitelj sviju nas, ti si naš otac i kao otac ti nas najbolje i najdublje poznaješ. Ti znaš zašto si nas stvorio i znaš koja je naša misija u ovome svijetu. Molim te, Oče, za sve slušatelje ove radiopostaje, molim te za sve one koji rade ovdje, molim te na kraju za tvoju crkvu i za sve ljude, da prepoznaju tvoje očinstvo, da prepoznaju tvoju brigu i tvoju ljubav, da ju se otvore i da dopuste da ih liječiš, da ozdravljaš, da ih učiš i da od svakoga od nas učiniš svoje apostole Božje ljubavi u svijetu. To te molimo po Kristu gospodinu našem. Amen. Dragi slušatelji, ovo je bila još jedna emisija S Kristom nosite križ, u kojoj smo gostili gospođu Paulu Tomić. Lijep pozdrav i Božji blagoslov iz studija Radio Marije u Mostaru.